U Holandskom vrhovnom sudu održano je saslušanje po žalbi Holandije na presudu žalbenog vijeća Okružnog suda u Hagu, po kojoj je Holandija odgovorna za smrt tri osobe u Potočarima 95. godine. Tužbu su protiv holandske države podnijeli porodica Rize Mustafića i Hasan Nuhanović. Žalbeno vijeće Okružnog suda u Hagu 5. jula 2011. godine presudilo je da država Holandija nije djelovala po zakonu kada je nakon pada Srebrenice u julu 95. komandant holandskog kontingenta u sklopu UN-ove mirovne misije poslao Hasanovog oca Ibru i brata Muhameda u smrt zajedno sa Rizom Mustafićem. Odluka koju donese Vrhovni sud Holandije bit će obavezujuća, a još uvijek nije poznato kada će ta odluka biti donesena. Pravobranilac, dakle, koji je pored pet članova vijeća sudija sjedio, on je rekao da će najkasnije do 31. maja dati svoje mišljenje. Tek kad on donese svoje mišljenje, takva je procedura, onda sudije zasjedaju ponovno, jeli, u svojoj privatnoj sesiji i raspravljaju o predmetu i donose odluku. Tako da neka procjena eventualno polovinom godine.